Treće mjesto Josipa Derjanić, Suka Ženković. Treće mjesto Kina Živanić, Marija. Drugo mjesto Ana Kastak, Jastreb. I prvo mjesto Kristina Beloš, Dubrava. Kristina Beloš, Ana Kastak, Kina Živanić, Josipa Derjanić, Suka Ženković. Beroš, Rašnjak, Živaljuć, Željaj. Rezultati senior i dok 80 kg. Treće mjesto Ivan Vrdoć Jastrem. Treće mjesto Luka Skemre Zaprešić. Drugo mjesto Luka Horaš Osim. I prvo mjesto Marko Mutak Kasper. Marko Mutak, Luka Skemre, Luka Horvat.